Dame i gospodo, uvaženi gosti, dobra večer. Prije svega hvala vam što ste došli. Večeras nismo samo skup pojedinaca. Mi smo dokaz moći zajedništva, snage koja nas definira i obogaćuje naše živote. Naša snaga temelji se na povjerenju i obvezi prema zajedničkom cilju, stabilnosti i zaštiti kao temelju napretka naše zajednice, naših institucija i društva u cjelini. Stabilnost je rezultat zajedničkog rada, uzajamnog poštovanja i spremnosti za izgradnju sigurnog okružja za sve. Zaštita nije samo obveza institucija, već i moralna odgovornost sviju nas. Danas ovim koncertom zahvale slavimo trud, posvećenost i našu suradnju. Zahvaljujemo se svima vama koji svojim samoprijegornim radom gradite mostove povjerenja. U čast ovoj prigodi i već mislimo u vremenu došašća u kojem prevladavaju iščekivanje, nada, budnost i čežnja, otvorenih očiju i srca, duboke svjesnosti i unutarnje sabranosti. Prisjetimo se svega što smo ostvarili i zahvalimo onima koji su nam to omogućili. Bez bezuvjetne podrške, konstantne prisutnosti i pomoći obitelji i prijatelja, kretanje kroz životne uspone i padovi bilo bi znatno usamljenije i teže. Bez inspirativnih učitelja i mentora koji su prepoznali naše potencijale, ne bi pronašli svoju strast i životni put. Bez ljubaznosti neznanaca ne bismo mogli iskusiti neočekivanu podršku kada nam je najpotrebnija. A bez suradnje i zajedništva ne bi se družili i uživali u ovom koncertu. Hvala je jedna divna riječ i sljedeći put kada ju budete izgovarali ili pak kada ju budete slušali, ne zaboravite uživati u njenoj melodiji. Sada je vrijeme da provjerimo stabilnost naših stolica i zaštitimo se od prevelike tišine. Naši vrhunski jazz majstori će bez vremenskim melodijama rasplesati i one koji ne plešu ni pod koju cijenu. Jazz je, kažu, glazba slobode. Ako čujete ritam koji vas poziva da se malo zanjišete, ne brinite, to je potpuno normalna pojava. U ime organizatora preporučamo, pustite da vas ponese. Uz vas su večeras jazz orkestar Hrvatske vojske pod ravnanjem dirigenta bojnika Davora Dropulića. Kao i ansambl saksofonista glazbene škole Karlovac pod stručnim vodstvom profesora Filipa Dujmovića. I Anica Luketić i Martina Ivanović. Pripadnice Hrvatske kopnene vojske. Dame i gospodo, nadamo se da ćete uživati u ovoj divnoj glazbenoj večeri. Maestro, izvolite.
Na tenor saksofonu. Evo sada sa posebnim zadovoljstvom ću najaviti svog mladog natporučnika koji inače pjeva, zabavlja i sve, ali ima uvijek vrlo tešku ulogu, pjeva najteže pjesme. Evo, neću dugo dužiti, natporučnik Tomislav Kreš. Dobro večer svima.
kada poželim da učiniš po svom, da odem od te noći u beskraj do raja. Cijeli moj život kao domina slika razbacam po stolu. Ti si dao kojem su sve one pronašle mjesto. Zašto smo pjevali Olivera? Prekjučer je bio Oliverov rođendan i mi glazbenici uvijek volimo sjetiti tog dana, jer zaista ako je netko udružio našu hrvatsku glazbu, domaću glazbu, to je bio Oliver. A Tomislav to radi vrlo dobro, prema tome još jedan veliki aplauz. Možemo mi dalje? Ne, mi to po vojnički. Ja kad kažem možemo dalje, vi kažete možemo. Ali po vojnički, generalno tako. Jel možemo dalje? Ne, slabo. Jel možemo dalje? Tako je.
Hvala lijepa. A sada sa posebnom važnošću najavljujem naše goste i vaše goste i domaćine iz Karlovca, glazbenu školu Karlovac.
Spot
To je vrijeme ljubavi